U Kloštar Ivaniću predstavljen je program Selo 365, program za hranu i poljoprivredu, Stranke rada i solidarnosti. Predsjednik stranke i nositelj liste u drugoj izbornoj jedinici Milan Bandić komentirao je situaciju poljoprivrede u Hrvatskoj. Hrvatska je najljepša zemlja u Evropi. Ali imamo najgluplje vodstvo u Evropi. Kad podijelite najljepšu zemlju i najgluplje vodstvo, onda narod izabere vlast onako kako zaslužuje. Naši premijeri, većina njih je vidjela ovo na televiziji, ovo što je iza nas. Oni kravicu su vidjeli većinom na televiziji. A ministri, da su bili ministri, ili su postali profesori, docenti, ili imaju svoje farme, a te farme su uvežene izvana. To je rezultat 30 godina hrvatskog agrara. Svaka ozbiljna zemlja ima 6 suvislih politika. Prva je hrvatska industrijska koje nema, osim malo turizma. Druga je politika regionalnog hrvatskog razvoja kojeg nema. Treća hrvatska politika koja bi trebala biti politika javnog sektora, a nema reforme ni izbornog zakona, ni radnog zakonodavstva, pa nema ni napretka. Četvrta politika je financijskog sektora, kojeg nema. Peta politika je monetarna, hrvatska monetarna politika. Imamo najbolje banke, najprofitabilnije u Evropi, a najgore gospodarstvo. 60. od 60 zemalja, znači zadnji. I sad dolazimo 600. agrarna politika. Ključni je problem hrvatske poljoprivrede što ni nakon promjene društvenog sustava ne slijedi europski uzor, naglasio je Milan Bandić. Stranke koje su dopeljale i očerupale, gulile, uništile dostojanstvo hrvatskom selu i seljaku, da su oni jamac da sačuvaju dostojanstvo hrvatskog sela. Kako će sačuvati dostojanstvo hrvatskog sela kad su ga uništili? Kad ga nema. Mi imamo negdje 150.000 grla stoke u Hrvatskoj. Srbija ima 3 miliona. A samo je duplo veća od Hrvatske. Neka smo mi izvozili, znaju prijatelji ovdje koji imaju blagu, u Srbiju meso, a sad mi uvozimo mlijeko i meso iz Srbije. Ne bih htio vrijeđati naše susjede preko Dunava, ali u kojem grmu leži zec? Pa nisu oni pametniji od nas. Ali što oni imaju agrarnu politiku. I oni znaju da bez toga nema Srbije. A naši političari bi trebali znati da bez hrvatskog sela i seljaka nema Hrvatske. I zato bi ja pozvao ljude u Hrvatskoj koji su do sada bili moneta za potkusurivanje lijevi i desni, trgujući sa tim mjestom ministra poljoprivrede. Mladen Mađar, saborski zastupnik i kandidat na listi druge izborne jedinice stranke Bandić Milan 365, Stranke rada i solidarnosti, predstavio je program za hranu i poljoprivredu. Rola Stranke rada i solidarnosti je vratimo osmijeh na lice poljoprivrednika, znači na osmijeh na lice stočara, ratara, svih onih koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Jasno da možemo, i to smo u programu napisali, jačanjem prvenstveno obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva. Bez jakih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva nema poljoprivrede. Dugo razdoblje strateškog lutanja države u odnosu na poljoprivredu, njezine nositelje i ruralni prostor uopće dovelo je većinu poljoprivrednika na rub opstanka, naglašava Mađar. Država koja ne može prehraniti svoje stanovništvo je, ne da je loša država, nego možemo reći da se država bavi lošom politikom, agrarnom politikom. A mi, evo, to smo vidjeli za vrijeme ove korona krize, da korona kriza duže potraje, ne daj Bože, da dođe do zatvaranja granica. Evo, ja vas uvjeravam da kroz 30 dana Hrvatska neće imati šta jesti. A to zahvaljujući uvoznim lobijima. Znači, vraćanjem osmijeha na lice poljoprivredniku možemo napraviti jačanje obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva, a njih možemo ojačati rješavanjem
državne poljoprivredne zemljište. Pod hitno se mora promijeniti zakon o poljoprivrednom zemljištu. Pod hitno se mora donesti odluka da svi proizvodi koji su proizvedeni u Hrvatskoj moraju završiti u Hrvatskoj na stolu od hrane, spomenimo, od hrane u državnim službama, od policije, od vojske, od škole, od dječjih vrtića. Ne smije se dogoditi da hrvatska hrana bude bačena, nažalost, a istovremeno koristimo uvoznu robu. Evo Jože je napomenuo i to je znači izgradnjom otkupno distributivnih centara. Znači izgradnjom otkupno distributivnih centara koji ovise jasno o reljefnom položaju zemlje u kojem kraju što posebno uspijeva. Znači regionalno u Hrvatskoj koji bi imali zadatak otkup i ugovor i daljnji plasman tih proizvoda. Jer danas se, evo Jože je napomenuo, problem i prodati proizvedenu robu. Znači problem je proizvedenu robu prodati. Znači zadatak otkupno distributivnih centara bi bilo ugovaranje, otkup i distribucija zagarantirana cijena. Imamo najljepšu zemlju na svijetu, ali krive ljude koji nas zastupaju, komentirao je Milan Bandić. Pa da dođemo na lice mjesta i da kažemo da je ovo budućnost hrvatskog sela. Od Ravnih Kotara, preko Like, ovdje Moslavine, Podravine, Međimurja, Slavonije do Baranje. Imamo najljepšu zemlju na svijetu. Završit ću. I da mogli hraniti cijelu bivšu Jugu. I mesom, i hranom. Ovi 6-7 područja o kojima sam govorio. A mi uvozimo skoro 50% hrane i skoro 30% mesa. Pa onda ko je tu bedast? Mi koji apeliramo na ljude da to promijenimo. I citirat ću Einsteina za kraj. On je rekao da probleme koje su stvorili filozofija i ljudi koji su stvorili određene probleme ne mogu biti riješeni istom filozofijom i od istih ljudi. Prema tome, stvar je kristalno jasna. Ni Einstein, ni od slučajno Einstein. On je rekao probleme, oni koji su proizveli, ne mogu te probleme riješiti. Moraju doći drugi da to riješi. I sad ću nešto reći. Žao mi je ministra Tolušića. On je nešto bio počeo, pa je rano zakukurijekao i otišao. On je očito htio pomoći hrvatskom seljaku, ali pobjedio uvozno-izvozni lobby i veliki igrači. Žao mi ga je. Ne zato što smo mi osobno dobri, se ja slažem u svemu sa njim, nego kao mirišem, kao stari indijanac vjetar, mislim da je žrtvovan dijelom. I zato hvala još za tebe, Mladen, hvala tebi, dečkima iz Novske i ovdje kad smo se okupili. Kao što život počinje prvim korakom, ja sam uvjeren da ćemo makar malo otvoriti oči i doći do ušiju razumnih hrvatskih ljudi i budućnosti Hrvatske, a to je hrvatsko selo. Ja sam sa sela, svi smo mi sa sela. Josip Tučkorić, vijećnik u općini Kloštar Ivanić i kandidat u 6. izbornoj jedinici, komentirao je situaciju u poljoprivredi. Vidite sve sami, na čemu naša poljoprivreda je ostala na takvih 65 godina, mi smo zajedno u školu 66, ovo je isto tako, nažalost, ne imamo sve, ali ne imamo gazde, koji bi se rekli državi. Jedemo tuđu hranu, zato smo takvi zdravi. Drugi smo po bolesti raka u Europi. Da jedemo ove teliće, tu su se legli, sigurno ne bi takve boleštine bilo. Tu su se legli, do 3-4 mjeseca pijaju mlijeko i onda ih vozimo na samo. Nažalost, nemaš sajma, nemaš i kome prodati. To je najveće zlo u ovoj Hrvatskoj i zato ljudi odustaju te proizvodnje. Još kukuruz i to se nama kreši, a blago, svinje, to nemaš kome prodati. Svi sajmovi prije 3-4 godine su zatvoreni u Hrvatskoj.
otkupne stanice, nema otkupa, nema ništa. I da nema par Dalmatinaca, jučer sam 3 teleta vozili u Dubravu i to je nakon 2 tjedna, 3, moraš se moliti da ti neko kupi. I dok sam došao tamo se rekao, dečki, bilo nas jedno 5-6, kad smo dovezli blago, svaku nedjelju kad idemo u crkvu molimo se za toga našega mesara kad dolazi, kad kupuje. Da nema te par Dalmatince ti ne bi imali kome prodati teleta, moga bi ja, ne znam, ili deliti nešto. Nemaš jednostavno kut odvesti to je najžalostnije. Prioriteti stranke Bandić Milan, Stranke rada i solidarnosti. Dijalog u selu, poljoprivredna banka i reprogram kredita, usklađivanje porezne politike prema viziji i ciljevima, poticanje urbane prehrane, jačanje tržišne pozicije domaćih proizvođača hrane, pristup poljoprivrednom zemljištu.